Kad sam te zajebao? Nakon povratka iz Afganistana, gdje smo proveli protekli 6 mjeseci, putio bih prije svega nekoliko riječi pripadnicima 12. kontingenta i prijateljskih zemalja koje su bili s nama u operaciji. Svaki kontingent je imao svoje posebnosti i izazove, tako i ovaj naš. Ono što nas je dočekalo, prije svega bila je pandemija korone. Osim toga, dakle, i promjena faza Alpha Light, odnosno smanjenje i reduciranje snaga u misiji Resolute Support, dovelo je do određenih promjena i zahtjeva na koje ste se morali prilagoditi i koje ste morali brzo usvojiti. Vas srdačno pozdravljam, a svima vama koji ste upravo došli iz dalekog Afganistana, iz misije Odlučna potpora, srdačno dobrodošlica u Republiku Hrvatsku. Svima vama čestitam na izvrsno obavljenoj zadaći u misiji potpore miru, na iskazanom profesionalizmu, posvećenosti, odgovornosti, hrabrosti i vojničkom držanju. Svima vama zahvaljujem što ste svojim sudjelovanjem u Afganistanu doprinijeli izgradnji mira i sigurnosti u toj zemlji. Time ste još jednom potvrdili da pripadamo zajednici profesionalnih i uvježbanih vojski, na čiju zaštitu i potporu naši građani, saveznici i partneri mogu uvijek računati. Hrvatskog kontingenta završio sudjelovanje Hrvatske vojske u misiji Resolute Support u Afganistanu. A kad netko bude analizirao naš doprinos u očuvanju i izgradnji mira u toj ratom napačenoj zemlji, onda sam uvjeren kako će biti zapisano da je Republika Hrvatska, Hrvatska vojska dala svoj nemjerljivi doprinos tomu. Od 2003. godine pa do danas preko 5700 hrvatskih vojnika sudjelovalo u misiji u Afganistanu, što jasno dokazuje našu vjerodostojnost u NATO savezu. Hrvatska će dalje ostati pouzdan i odgovoran partner u našim saveznicima u NATO savezu, ali kroz neke druge aktivnosti, operacije i misije. U ovih 17 godina koliko smo prisutni u Afganistanu, nažalost, dogodila se i smrtni slučaj. Ja ne mogu da se ne prisjetim u ovom trenutku ono što se dogodilo u srpnju prošle godine u terorističkom napadu, kada je stradao naš smrtnik Josip Briški. Nažalost, ovaj prvi dan mandata započeo upravo obilježavanjem godišnjice njegovog stradanja. Josipova tragična smrt, koja je žrtva svih hrvatskih branitelja, treba nas uvijek podsjećati koliko je sloboda dragocjena i koliko se ona skupo plaća.